Da li ja moram ići na sud ako pokrenem slučaj za tjelesne ozljede protiv auto osiguranja? Zdravo, ja sam Nedim Ramić, advokat za auto udes ovdje u St. Louisu i pitanje koje često dobijem od klijenata i u većini slučajeva na prvom sastanku jeste: ako mi pokrenemo slučaj za tjelesne ozljede sa osiguranjem, da li ja moram ići na sud? I kratak odgovor za to je ne. U većini slučajeva mi ne moramo ići na sud. Znači, neki 90% slučajeva auto udesa se završi prije suda, gdje se mi možemo dogovoriti sa osiguravajućom kućom od osobe koja je kriva za auto udes i, kao što sam rekao, 90% slučajeva mi završimo prije suda. Međutim, ako pokrenemo slučaj na sudu, i to su većinom dvije vrste slučajeva. Prva vrsta je gdje ne možemo tačno da ustanovimo ko je kriv za udes i onda moramo pokrenuti sudski postupak. Druga vrsta slučajeva koja završi na sudu jeste gdje ne možemo da se dogovorimo sa osiguranjem za vrijednost vaših ozljeda, jeli? I to je znači neka manjina. Ali i hajde da pretpostavimo, pokrenemo slučaj na sudu, šanse su opet male da ćete vi završiti na sudu, da ćete morati svjedočiti pred porotama. I većina slučajeva na sudu, znači neki možda 95 do 98% slučajeva koji se predaju na sud se završe prije nego što izađemo pred porote. Vi bi znači morali da ispunite neke papire što se zove discovery, koju pita ko ste, šta je bilo, šta su vam ozljede, i onda bi imali jednu kratku sjednicu, da kažem, sa advokatima s druge strane, gdje vas oni ispitaju sva ta ista pitanja: ko ste, šta je bilo, šta su vam ozljede i slično. I nakon toga mi u većini slučajeva možemo da se dogovorimo sa drugom stranom za vaše tjelesne ozljede kada imamo sve činjenice ispred sebe, jel? Znači, kratak odgovor da li ćete vi završiti na sudu ispred porota ako pokrenete slučaj za auto udes je ne, nećete, šanse su male da ćete završiti na sudu. Ako imate bilo kakvih pitanja za mene vezano za auto udes ovdje u St. Louisu, nazovite me na 314 352 6800. Hvala i prijatno.